Neću puno dužiti. Prvo, prije svega, htio bih se prisjetiti jednog našeg sugrađanina Frane Tente, koji je prije skoro 80 godina skinija jugoslavensku zastavu s Marjana i zato ga je zatvorilo i samo nedugo nakon toga je čovjek maltretiran, mučen u zatvoru. Jer žalostno da se nakon skoro 80 godina događa ista stvar. Samo zbog toga što smo Hrvati zatvarao naše ljude, nedužne. Znači došli smo nakon 80 godina da ne smijemo reći da smo Hrvati. Mi tražimo, zahtijevamo da puste našu braću šta prije. Jer ovo je danas samo jedan dio što smo se skupili, a i dovoljno nas ima. Ako treba doće cijela država za braću našu i za Hrvatsku! Hvala svima danas Hrvatima, Hrvaticama, Splićanima, Splićankama. Hvala našoj braći iz Poljske što su tu u prvom redu s nama. Hvala. Hvala našoj braći iz Zadra, Tornadu, što je uvijek uz nas. Hvala svima drugim navijačkim skupinama ako su danas tu i općenito što imamo njihovu podršku. Ljudi, sad bih vas sve zamolio da dignemo ruke. Da kažemo da svi čuju ko je uvijek prvi na braniku domovine. To je bilo i tako će uvijek biti. Dižimo ruke, cijeli Split, cijela Riva! Torcida! Ljudi, hvala vam svima i pustite našu braću šta prije. Ovo je velika poruka za našu braću i samo će ih ojačat. Ajmo ljudi, još jedan put ruka, ajmo, digni si, ajde! O Hrvatska! O Hrvatska! O Hrvatska! Bog i Hrvati, hvala svima, Bog vas blagoslovio!